Nije važno je li riba morska ili slatkovodna, je li sa gradela ili tave, važno je da bude riba hrvatske, jer to jamči da je visoke nutritivne i zdravstvene vrijednosti. Bogata omega-3 masnim kiselinama s obiljem vitamina i minerala, ključnih za zdravije srce, bolje pamćenje i bistriji vid. Riba hrvatske, jedi što vrijedi, jedi zdravo.